Bok svima, ja sam Iva Olivari, tim menadžerica Hrvatske nogometne reprezentacije. Htjela bih još jednom ponoviti ono što ste svi skupa čuli barem 100 puta tijekom proteklih dana, a to je: ljudi, ostanite doma. Budite sa svojim obiteljima, igrajte se sa svojom djecom, čitajte, slušajte glazbu, surfajte po društvenim mrežama, radite bilo što, ali ostanite doma, jer samo tako ćemo pobijediti ovaj stravičan virus. Pri tome mislite na sve one koji nažalost nemaju tu privilegiju da mogu ostati doma. Naši liječnici, ostalo zdravstveno osoblje, vozači, tete koje rade u dućanima, svi oni bi možda htjeli ostati svojim obiteljima i sakriti se od ovog monstruma, ali na to nažalost nemaju mogućnost. Zato slušajte pametnije od sebe, čuvajte se, pazite na sebe i ostale i ostanite doma.